Kandidatura me iznenadila, ali joj se radujem. Iznenadila me, kako sam rekao, u kontekstu da je gospodin Radić dobivao od Domovinskog pokreta i od mene kao predsjednika nekoliko prigoda koje nitko ne bi mogao odbiti. Znači, po drugi put je saborski zastupnik stavljen u četvrtu izbornu jedinicu, međutim, i prvi i drugi put to mjesto nije konzumirao, odnosno prvi put ga je konzumirao tek pred kraj, saborski mandat, kako vidimo i ovaj mandat, ne konzumira. Onda je dobio nešto što se naziva ponudom života, dakle, kada je bio u poziciji zasjesti u ministarskom fotelju i imati nositi titulu potpredsjednika vlade, što je bila njegova želja. Znači, o tome se razgovaralo, o nekoliko sastanaka s koalicijskim partnerima, to se dogovorilo u konačnici. Međutim, u jednom trenutku, neobjašnjivo i vama i dan danas, kao i meni, nejasno zbog kojih razloga, se u jednom trenutku naglo predomislio. Rekao bih uplašio. Rekao bih sigurnije osjećao u sjeni. S tim činom, već sa tim činom je nanio veliku štetu Domovinskom pokretu. Već sa tim činom je nanio veliku štetu Domovinskom pokretu. Ću podsjetiti, stajao je pred vama, pred ovakvim mikrofonima kako ja stojim i pričao već kako će se odreći plaće ministarske, kako njemu plaća ne treba, ali će on biti dobar ministar, sa različitim idejama i predlozima. Međutim, bez obrazloženja je u jednom trenutku povukao se i zapravo stranku postavio na vjetrometinu. Od takvog čovjeka sam očekivao da će ostati u sjeni, jer je to očito bio njegov put, ali drago mi je da je u jednom trenutku ipak smogao snage i izašao na svjetlo dana. I sada smo na svjetlu dana i sada s jedne strane su počeli izlaziti lagano detalji o životu gospodina Marija Radića, za koje sam se i sam iznenadio i nisam znao za njih do prije 3 mjeseca. Vidjeli smo prvi čin i prvi detalj, ako ih ima još ohoho, govorim o činu, naravno, podoficijskom činu i služanju u JNA tijekom 1991. godine. Ali, jednako tako, ono što, izašavši iz sjene, što se vidi što je plan i program Domovinskog pokreta, odnosno Marija Radića u Domovinskom pokretu, to je jedna apsolutna destrukcija kakvu hrvatska politička scena ne poznaje u sklopu održavanja unutarstranačkih izbora bilo koje stranke. Barem se ja ne sjećam da je itko krenio osobno, dakle, osobno, a brat je bio kurir, predavati kaznene prijave protiv heroja Domovinskog rata na predmetu istraživanja ratnih zločina jedne zaklade bazirane, čiji se rad bazira na privatnim sredstvima, gdje je ovaj čovjek, heroj Domovinskog rata, vojnik Blage Zadre, prihvatio na sebe teret rješavanja i pomaganja državi u poslu koji nije rješila više od 30 godina. Dakle, nešto nečuveno, nešto neviđeno, nešto što puno govori o tome kakav je plan gospodina Marija Radića i kad pogledate novinare koji su mu na plaći, a govorimo o Z1 Slavonskoj i svim ostalim medijskim kućama povezanim s njim, i kad pogledamo umjesto ovih ljudi koje ovdje vidimo, od, kako sam rekao, Dubrovnika koji nam je na putu do Istre i krajnjeg istoka, u njegovom timu su 50% ljudi koji su ili uposleni u Peveksu, Filiru i povezanim društvima, ili rade za njih. Od gospodina Miljenka Čurića, koji mu je u društvu direktora Z1 televizije, gospodina Čička, i mogu bi vam dati popis tih ljudi. Zašto su krenuli, vjerujem da ovi ljudi oko njega ne znaju zašto se krenulo u napad na Domovinski pokret, u napad na postulate moderne hrvatske države. Ukoliko to još nekom nije jasno, a vrijeme dolazi da pojašnjavam detalj po detalj i razmontiravam tu priču, a to ću napraviti, tema je nešto slično što se događalo 2000. godina sa HSP-om.
Domovinski pokret je otišao i korak dalje od HSP-a, koji je imao 8 saborskih mandata. Mi smo ih osvojili 14. To nam je osiguralo da formiramo vladu, ono što HSP-u nikad nije pošlo za rukom. Ali, modalitet je isti. Kako je u jednom trenutku se aktivirao Anto Đapić i razmontirao HSP iznutra, tako je duboka država aktivirala Marija Radića koji je krenio samoubilački na mene, na svoje stranačke kolege, da uništi Domovinski pokret i da izbaci desniju stranku od HDZ-a iz strukture vlasti. To je konačan cilj. Sa napadom na ovog čovjeka, ja sam rekao, kad mi Vukovar neko takne, otprilike smo završili sa razgovorom. Ovu priču, na vaše veselje, ću razmontirati do kraja i pokazati vam u vremenu koje je pred nama, ko je Mariju Radić i što stoji iza njega.